Dobar večer, poštovani gledatelji u Otvorenom. Papa Franjo odobrio je odluku kojom se svećenicima dopušta obred blagoslova nevjenčanih i istospolnih parova. U dokumentu Vatikanske uprave navodi se da se doktrina o braku ne mijenja. Koja je vrijednost i važnost deklaracije Fiducia Supplicans, molitveno povjerenje, o pastoralnom značenju blagoslova? Modernizira li se crkva? U večerašnju smo emisiju zvali mnoge goste iz crkvenih krugova, no nisu baš svi bili spremni govoriti o toj temi, ali zato jesu oni koji su gosti večerašnje emisije. Don Anto Šuljić, dobro večer. Dobro večer. Zatim Matija Štahan, novinar i publicist, dobro večer. Dobro večer. I u studiju u Puli, velečasni Ilija Jakovljević, župnik župe Svetog Kuzme i Damjana u Fažani. Dobro večer i vama. Dobro večer. Prije razgovora s našim gostima pogledajmo što je za središnji dnevnik rekao deklaraciji što novo donosi u odnosu na postojeću praksu zagrebački nadbiskup monsignor Kutleša. Ja moram priznat da nisam detaljno proučavao, nego sam pročitao površno. Po mom mišljenju vidim da donosi i objašnjava pitanje blagoslova. Želi se reći da blagoslov se podjeljuje osobama, to jest ako je neko u nekom stanju, pogotovo grešnom, tada crkva želi na poseban način imati brigu i pažnju o toj osobi. Ali ovdje dosta puta dikasterij naglašava da se nikako ne može shvatiti da je to kao jedna ritualizacija, jedan obred da bi bio prihvatljiv crkvi, nego blagosliva se osoba, ne stanje onih osoba koji žive u toj situaciji. Don Anton, možete li nam još malo pobliže objasniti, dakle, što sad znači ta deklaracija, koja je to sad razlika, što znači blagoslov koji nije liturgijski? Pa zapravo je to u samoj ovoj deklaraciji rečeno u samom predgovoru, odnosno u uvodu nekom, gdje se napominje da je riječ o novom doprinosu pastoralnom razumijevanju i shvaćanju samih blagoslova. Dakle, pastoralno orijentirani blagoslovi su upravo podijeljeni na one koji su liturgijski i one koji su neliturgijski, koji se događaju izvan liturgije. Upravo ovo da se ti blagoslovi sada na svoj, recimo, nećemo reći doktrinarni, ali na način deklaracije, što zapravo ovaj dokument jest, tumače da se oni žele proširiti saznanja o tome što je sve moguće, što je sve dopušteno. Evo, to je ono što je novum u ovoj deklaraciji i o čemu zapravo piše, dakle, taj dikasterij za nauk vjere, a što je zapravo potpisao sam papa, i u samom predgovoru se govori o tome da je papa bio vrlo često upoznat sa svim onim što se na tom planu događa. On je zapravo dao i poticaj, počevši već od njegovih prvih enciklika, gdje je o crkvi govorio kao o prostoru koji nije carinarnica, gdje, dakle, treba ljude prihvaćati sa svim njihovim tegobama, sa svim onim što oni jesu i na neki način pastoralno im htjeti biti bliz, sve ako njihova situacija nije i savršena. Kada vi ste najavili ovu našu temu, najavili ste kao i sinoć, pa i večeras je bilo, malo se to suzili, dakle, rekli ste da je papa dopustio blagoslov tih istospolnih parova. Da, istospolnih. To je samo jedan vidik. Zapravo, nigdje se istospolni parovi ne stavljaju na prvo mjesto, nego najprije se govori o neregularnim zajednicama, kao što su, recimo, brakovi civilno sklopljeni. Recimo, ako je postojala čak nekakva, recimo, da je postojao nekakvi kršćanski brak, pa su se partneri ili supružnici razišli, pa se netko ponovno, ali civilno vjenčao, to je onda neregularna situacija i za takve ljude, kao i za one koji žive u istospolnim zajednicama. Sada je papa i, naravno, ovaj dikasteri su dopustili neki oblik, recimo tako, privatnog blagoslova.
koji je odvojen od liturgijskog čina i odjećom i mjestom, recimo tako, i prigodom i tako dalje. Zapravo se radi o nekakvoj želji crkve da bude bliz, ali stvarno bliz onim vjernicima koji se nalaze u takvim zajednicama, ali su, eto, stjecajmo okolnosti, lišeni punine zajedništva u sakramentalnom smislu i onda im se hoće pomoći u njihovoj potrebi da se zbliže s Bogom, da se zbliže s crkvom, da potraže onaj blagoslov koji crkva može dati. Zapravo, ja bih rekao da se ovdje radi o istinskim vjernicima koji žive do duše u ne baš idealnim uvjetima što se crkvenih propisa tiče, ali su i dalje ljudi, i dalje su vjernici koji trebaju svoj dodir sa svetim, s Bogom i trebaju također i svoj dodir sa zajednicom. Da pojednostavimo, kao što je to meni danas kolega iz redakcije religije HRT-a rekao, to je, na primjer, imam loš dan, sretnem vas negdje u gradu i kažem, don Anton, treba mi blagoslov. To se meni dogodilo kao mladom svećeniku. Ja sam bio, tada sam studirao u Zadru i išao sam na župe na Dugi otok i tamo sam upoznao dvoje mladih ljudi. Mlada učiteljica došla u selo i zagledali se jedan dečko otamo koji je zapravo živio u Zadru i vjenčali su. On nije bio vjernik, ona je bila vjernica i ja slučajno idem gradom kad su se oni vjenčavali i ona mi izađe u susret, don Antone, biste li me blagoslovili? To je za mene bio dovoljen razlog da je blagoslovio onako i to je iskrena želja. To je taj blagoslov o kojem pričamo. To je ta iskrena želja nekoga da ga prati Boži blagoslov sve ako i nije sakramentalno sve na najvišoj razini. To je zapravo se htjelo učiniti ovom pastoralnom uputom, odnosno dati naglasak na to da čovjek nije otpisan ako je u iregularnim situacijama. Matija, kako vi gledate na ovu odluku? Pa, pogledamo li historijat odnosa Vatikanskog glavnog tijela za prosudbu između ostalog morala i doktrine, to je sada dikasterij za nauk vjere pod kardinalom Fernandesom. Imamo zanimljiv slučaj da samo prije dvije godine, 2021. godine, isto to tijelo, tada još pod nazivom Kongregacija za nauk vjere pod kardinalom Ladariom, zapravo je izdalo dokument o istom ovom pitanju, naime glede istospolnih parova, sa ponešto drukčijim zaključkom kojega je ovaj dokument na neki način afirmirao, ali otišao ponad i onkraj njega. Naime, u tom starijem zaključku, a zapravo ne baš toliko starom, stoji kako Vatikan, odnosno crkva, nema moć udijeliti blagoslov istospolnim parovima zbog činjenice da unatoč svim eventualnim vrlinama koje mogu postojati u njihovu odnosu, sama činjenica prirode njihova odnosa, koji je istospolan i prema katoličkom nauku utoliko i grešan, ne dopušta onaj tip blagoslova koji implicira sakramentalni odnos i život u vrlini po tome kako je definira. I kaže se u dokumentu, ističe se da ih to ne bi trebalo lišiti Božje ljubavi ili milosrđa. Naravno, ali to je oduvijek bio slučaj sa katoličkom crkvom. Dakle, ovo i nije otvaranje jednog novog puta ljubavi i milosrđa, nego jedan institucionalni novi, mogli bismo reći prigodnim rječnikom, iskorak koji će se osvrnuti i prema tim ljudima. Način, ja bih rekao ovako doktrinarno, teološki, kojim je sadašnji čelnik dikasterija za nauk vjere Fernandes otišao izvan gabarita zadanih prethodnom odlukom, jest što je napravio distinkciju između liturgijskog i tako reći izvan liturgijskog, dakle neformalnijeg, neslužbenijeg, kako u dokumentu stoji, spontanog blagoslova koji ne bi smio ni na koji način oponašati ono što je prisutno u sakramentalnom braku, dakle ne bi smio u pojavnosti biti bliz primjerice vjenčanju onako kako ga definira i poima crkva. I on zapravo čak, nadbiskup je rekao danas u dnevniku, kako se blagoslov odnosi na osobe, a ne na njihovu vezu. Međutim, stoji u dokumentu, ja sam to barem tako iščitao, kako se blagoslov odnosi i na odnos tih ljudi, odnosno na sve ono dobro što u njemu postoji. Dakle, radi se distinkcija između svega onoga dobrog što postoji u tom odnosu i podložno je blagoslovu i onoga što nije. To je objašnjenje. Sad, moj pogled na to jest da ono čega, čini mi se, nedostaje u ovom pogledu
jest jedna temeljna sastavnica kršćanskog naziranja stvari u kršćanskom moralu, a to je sljubljivanje milosrđa, koje je ovdje uvelike prisutno, sa istinom, pravednošću i moralom, koja po mom sudu nije dovoljno naglašena u ovom dokumentu. Recimo, ako ćemo tražiti prauzor svega u kršćanstvu, to je život Isusa Krista, on je bludnici prišao riječima, dakle, ne osuđujem te, idi i ne griješi više. I danas često u kontekstu crkve dolazimo do toga da se dijelimo u skupine koje se fokusiraju ili na jednu ili na drugu sastavnicu te Isusove formule. Dakle, ili oni koji samo govore ne osuđujem te, ne osuđujem te, ne osuđujem te, ili na one koji samo govore ne griješi više, ne griješi više, ne griješi više, a punina kršćanstva je u pomirenju tih naizgled suprotstavljenih silnica i u njihovu prividno paradoksalnom sljubljivanju i sjedinjenju, dakle jednoj vrsti sinteze. I meni se čini da sve što zastranjuje od te cjelovitosti, a bojim se da ovaj dokument ne naglašava u dovoljnoj mjeri ovu drugu stranu, a to je ne griješi više, da ne može u punini izraziti stav kršćanstva i kršćanskog nauka prema, između ostalog, ljudima u istospolnim zajednicama. Jer ono što recimo u ovom dokumentu ne stoji je činjenica da ako bi se impliciralo da se pohvaljuje ono dobro u tim odnosima, ljudi u istospolnoj zajednici ili onih heteroseksualnih u neregularnim zajednicama, da pod ono što se ne blagoslivlja je sama seksualna priroda njihova odnosa i dakle da bi taj blagoslov zapravo tu bio prisutan unatoč tome, a ne zahvaljujući tome, da ga ne afirmira na taj način. I čini mi se da bi dokument bio cjelovitiji kada bi obuhvaćao i ovu drugu komponentu, idi i ne griješi više. Da. Veličasni Ilija, modernizira li se crkva ovakvim potezima Pape Franje, odnosno Vatikana? Moderna, jer nju vodi Duh Sveti. Crkva se ne može zatvoriti u bedeme i ostati samo na jednoj doktrinalnoj razini, samo branim, anatema sit. Katolička crkva upravo nastoji biti uvijek mlada, osvježena Duhom Svetim. Zato su toliki koncili, sabori, sinode, kako bi crkva mogla uvijek, imajući na pameti evanđelje, sakramente, deset Božjih zapovjedi, ali osluškivati Duha Svetoga koji progovara u tome trenutku, jer crkva je živi organizam. Nisu to neki bedemi, neke zidine, nego crkva živi sa svojim narodome i crkva osluškuje Duha Svetoga koji jednako i danas govori, kao što govori u apostolsko vrijeme, ne znam, i kroz stoljeća. I zato Papa Franjo nastoji evo crkvu učiniti možda na jedan svoj način, možda više na jedan pastoralni način, ne znam koliko na doktrinalni, na pastoralni način, blisku svakome čovjeku i tu treba iščitavati i ovu deklaraciju, ali mnoge papine dokumente, evo, da crkva se ne bi trebala zatvoriti u određene zidine, pa makar one bile i teološke, i potpuno se udaljiti od čovjeka. Nego crkva mora biti bliza tom čovjeku, da crkva ne bi postala crkva farizeja, saduceja, zakonoznanaca, s kojom je Isus imao itekako problema, nego da crkva osluškuje evo, djelovanje Duha Svetoga i da taj Duh Sveti i danas i nas prožima, da i mi što možemo kao crkva reći u ovom vremenu, uvijek čuvajući poklad vjere, čuvajući sve ono što baštinimo, ali živeći ga na jedan sadašnji način koji je aktualan sadašnjem trenutku. Možda ono što je bilo aktualno u 15. stoljeću nije danas toliko prisutno. Zato crkva po meni, posebno katolička crkva, vječno mlada i vječno moderna, jer nastoji, kako drugi Vatikanski koncil je govorio, biti u suvremenome svijetu prisutna kao aktivna, kao živa zajednica evo, koju uvijek oživljava Duh Sveti. Don Anton, sad je i veličasni Ilija spomenuo sinodu. Na posljednjoj sinodi upravo Papa Franjo je rekao crkva nije utvrda nego šator koji može proširiti prostor. Je li pod tim misle upravo na takve odluke da približi crkvu i osobama, u ovom slučaju istospolnim parovima? Pa na svoj način možemo i tako to razumjeti, ali ne samo njih. Ima jako puno ljudi za koje bismo rekli da su rubni
i da ne žele biti gurnuti s tog ruba, da žele zadržati makar mali kontakt, makar nešto minimalno. U ovom dokumentu o kojem mi večeras govorimo stoji da ne bi se smjelo na neki način priječiti pristup milosti, doslovno tako stoji, i ne bi se trebalo trošiti snage da neki osobiti nadzor kaže ovako, stoga kad ljudi traže blagoslovo, preduvjet za njegovo podjeljivanje ne bi trebala biti iscrpljena moralna analiza. Od njih se ne treba zahtijevati prethodno moralno savršenstvo. I tu se nalazi opravdanje upravo u Isusu. Isus nije prethodno tražio moralno, recimo, da moralno bude čista ni ona grešnica na koju su htjeli baciti kamen, o kojoj je bila riječ, niti Zakej koji se popeo na smokvu, koji je bio naprosto varalica i na porezima i na krvarini zarađivao, nego je upravo taj kontakt sa svetim je crkva prepoznaje kao nešto što može biti dodatni poticaj. Naravno, ovdje ne govorimo o onima koji će se htjeti okoristiti nekim parolama, pa evo sad su ti homoseksualni parovi eto došli. Ne, tu postoji puno ljudi koji su eto, to su što su u svojem od svog su rođenja takvi ili već kako jesu, a htjeli bi zadržati to, tu svoju, recimo tako, barem minimalnu vezu s crkvom, zapravo imati tu povezanost s Bogom. Zanimljivo je, danas je jedan komentar ovoj deklaraciji dao Andrea Tornieli, to je urednik u Vatican Newsu, koji navodi misao jednog židovskog znanstvenika. Taj znanstvenik se zove Claude Montefiore, kaže ovako: dok druge religije opisuju čovjeka u potrazi za Bogom, kršćanstvo navješta Boga koji traži čovjeka, koji traži čovjeka. Isus je učio da Bog ne čeka grešnikovo pokajanje. On odlazi potražiti ga da ga pozove k sebi. To je taj ključ kojim se rukovodi i ovaj dokument, odnosno Papa Franjo, koji eto ne želi od crkve napraviti, što je rekao kolega Ilija, neki bedem, neku nepropusnu i samodostatnu zajednicu kojoj ne bi mogao niko pristupiti ni na koji način. Evo, moram reći jedno svoje iskustvo. Kad sam bio još relativno mlad svećenik, odlazio sam u Graz, u Austriju, na zamjenu tamo, i tamošnji svećenik je sua sponte radio upravo sa parovima koji su bili rasavljeni, pa ponovno civilno vjenčani, i ne dajući im čak ni blagoslov, ali skupljajući ih i radeći s njima, zapravo je imao najživlju grupu u župi od tih ljudi. Za mene je to tada bilo veliko iznenađenje i velika, recimo, pouka, jer sam vidio da čovjek, ako nije isključen, onda ga se može na neki način bolje ishvatiti i razumjeti, i može doći do nekog boljitka. Sad, kakvog boljitka u sakramentalnom, Bog je na koncu Bog svih ljudi, i onih koji su u dobrom stanju, a i onih koji nisu u najboljoj životnoj situaciji. Tako da, eto, ja ovaj dokument shvaćam kao jedan pomak u tome da se bude naprosto bliz, da se na Isusov način pokaže milosrdno srce, dobrostivost, da se pokaže otvorenost, da se dade ruka, da se ne etiketira i ne proziva, da ne čeprkamo tako grozomorno po tuđim savjestima i životima, nego da pustimo milosti. Da ne bi govorili samo o ovom dokumentu, zanimljive situacije su dokumenti koje potpisuje Matija, spomenuli ste kardinal Fernandez, riječ o deklaraciji, bolonjski nadbiskup je postavio pitanje je li moguće čuvati pepeo pokojnika na zajedničkim mjestima, je li moguće zadržati dio pepela na mjestu koje je značajno za pokojnika, dakle o kremiranju je riječ, dikasteri je na oba odgovorio potvrdno, oba dokumenta potpisuje kardinal Fernandez, je li on u sjeni Pape Franje, one koji zapravo odlučuje o takvim stvarima? Pa on je nedavno došao na položaj čelnika dikasterija za nauk vjere i vrlo je aktivan, znatno aktivniji od svojeg prethodnika Ladarije, i općenito se čini da je njegova strategija
medijska, pastoralna, doktrinarna i svaka druga što češće se oglašavati o nekim spornim točkama i otvorenim pitanjima unutar crkve. Ja samo mislim da kad razglabamo o ovoj problematici ne bismo smjeli upasti u zamku nasjedanja na priču ili viziju crkve koju je o njoj zapravo izgradio crkvi suprotstavljeni i crkvi neskloni svijet izvan nje. A čini mi se da često i sami, iako smo vjernici ili smo dio crkvene hijerarhije, često nasjedamo na onu verziju priče o nama samima koju pripovijedaju drugi. Na primjer, činjenica je da je mogućnost blagoslova svakog čovjeka, neovisno o tome kakav je on, koji su njegovi grijesi, kojeg je seksualnog opredjeljenja ili nekih grijeha sasvim desetoga tipa, moguća ne samo od jučer, kada je donesen ovaj dokument, nego zapravo oduvijek. Ono što je novost od jučer, da će se parovi moći blagoslivljati. Tako da crkva ima u sebi jednu komponentu, ja bih rekao danas, prijanjanja uz svijet i duh vremena u tolikoj mjeri da on na sliku sebe u njoj mijenja neke njezine temeljne odrednice. Tu je glasovita misao pokojnog kardinala Martinija o tome izrečena prije nekoliko desetljeća kako crkva kasni 200 godina za svijetom, ali mislim da crkva treba preokrenuti tu misao i reći svijet kasni za crkvom oko 2000 godina. Da to treba biti pristup koji će imati crkva prema takvoj problematici. Jer ako se dogodi da crkva previše prigrli svjetovne vrijednosti, a dominantne svjetovne vrijednosti danas idu u smjeru permisivnosti, hiperliberalizma, progresivizma, hedonizma koji vidimo na zapadu, onda, u slučaju da ih crkva previše pounutri, ona sutra neće imati kredibilitet suprotstaviti se nekim sasvim drugim vrijednostima koji će sutra zavladati, a mogu biti dijametralno suprotstavljene ovima današnjim. Što više, to mogu biti neke vrijednosti, recimo, barbarsko-nasilnog tipa koje će željeti ugroziti upravo ove koji su nositelji moći danas na zapadu i promiču permisivne vrijednosti. Don Anton. Što se tiče blagoslova koje smo mi i prije davali ljudima, pa to je, recimo, evo, sad su i blagoslovi kuća. Ti nikad ne znaš tko je pred tobom, je li, do kraja. A daješ blagoslov. Na koncu blagoslov, pa neće mi to gledatelji zamjeriti, ali mi znademo na selima da su nas neki put zvali da blagoslovimo i stoku. Dakle, Bože dragi, pa blagoslivljati ljude, blagoslivljati prostore, blagoslivljati znači zazivati Boži blagoslov i staviti se u tu njegovu prisutnost. To je zapravo to, biti u posvećenom krugu ili htjeti u tom posvećenom krugu zahvatiti što je moguće više ljudi, više prostora, da tako kažemo, više Božjeg svijeta i u tom smislu mislim da nije ovo nešto osobito novo, osim što se naglašava kao jedna novost koja hoće evo izaći u susret i tim ljudima koji se osjećaju zapravo isključenima u crkvi. Veličasni Ilija, pokušavali ovim potezima Vatikan doprijeti do mladih? Koliko su danas mladi aktivni u crkvi? Što vas mladi pitaju? Koje su nedoumice? Ma, mladi žele odgovore i da crkva daje odgovore. I ovaj novi prefekt dikasterija, mislim da je dobro da crkva daje i složio bi se da ide čak unaprijed, prije nego što se evo postave određena pitanja, da crkva bude jasna u svome izričaju i nauku. To je važno za nas pastoralne djelatnike, svećenike, sve nas koji evo živimo redovitu crkvenu stvarnost. Kad je riječ o mladima, mladi su dio crkve, dio društva i dio budućnosti. Mlade ne smijemo shvaćati samo kao pasivne slušače koje mi trebamo educirati, kojima trebamo evo, prenijeti ono što mi želimo reći, nego mladi trebaju doći do izražaja i vjerujem da dolaze sve više do izražaja u crkvi sa svojim temama, sa svojom mladošću, sa svojim promišljanjima. Crkva i mladi nisu dva različita pola ili jedan drugome suprotstavljeni. Zapravo, ljepota crkve se ogleda u toj mladosti. Ne možemo mi govoriti da mi danas mlade nemamo. Pogledajmo koliko imamo pripravnika na priče, na krizmu. Koliko imamo mladih bračnih parova.
Koliko imam oni čak evo koji nisu crkveno vjenčani, žele blagoslove, žele krstiti dijete. Koliko imamo studenata i gotovo svaka sveučilišta imaju studentske kapelane. Mladi su u postotku ne zaostaju za, recimo, za nekom trećom dobu ili odraslima koji su prisutni u crkvi, djeluju u crkvi. Možda mi, hijerarhija, trebamo imati više povjerenja u mlade i dati mladima još više prostora. Mladi su sastavni dio i mlade ne treba isključivati. Kad smo govorili o blagoslovima, želio bih ja nešto reći, pa mi na kraju mi se sve ljude blagoslovimo. Šta ja znam, mi ne znamo ko je u crkvi. S druge strane, ne smijemo biti rigorozni. Ako je neko samo u sakramentalnom braku ili kanonskom braku, njemu ćemo krstiti dijete. Što ćemo s drugima? Što ćemo s drugom djecom? Kad bi gledali statistiku koliko je zakonite i nezakonite djece koja se krste, koliko je djece koja pristupaju za pričest i krizmu, čiji su roditelji u sakramentalnom ili kanonskom braku ili koji nisu, vidjeli bi tu razliku. Znači, crkva mora biti otvorena i upravo otvorenost crkve u ovim temama i razumijevanje ljudi u njihovim situacijama doprinose da mlade obitelji koje startaju, koje su još neodlučne, da mladi koji još se traže, evo da imaju povjerenja u crkvu kako je crkva ona koja im je blizu, koja ih razumije, sigurno koja kroz svoj nauk ih i podučava, ali koja iznad svega ima neizmjernu ljubav prema njima. Crkva nije ili, crkva je i, koja uvijek širi ruke i uvijek svakoga svoga člana i onoga koji nije prihvaća član crkve, dočekuje i prihvaća. Pa mi imamo u crkvi da roditelji uopće nisu kršteni, ali žele krstiti svoje dijete. Žele njihova djeca da primaju sakramente. Što nećemo doći u blagoslov toj obitelji, tim mladima. Ja promatram kao župnik kako najprije moramo svakoj osobi pristupati sa jednakim dostojanstvom. Svaka osoba ima jednako dostojanstvo i svaka osoba je slika Božja, imago Dei. I ako tako pristupamo čovjeku, onda će naša pozicija biti druga. Ako mi pristupamo na druge načine, vrednujući da neko ima veće dostojanstvo, neko manje dostojanstvo, mislim da tu je loša pozicija s kojom prilazimo tom čovjeku. Brzo ćemo i sebe naći i svako od nas u situaciji koja nije dobra. Don Anton, mi smo u jednoj od emisija prije 2 godine puno razgovarali o reformama pape Franje, ali možete li mi prokomentirati ovu njegovu prošlotjednu odluku? Odlučio je biti pokopan u rimskoj bazilici Svete Marije Velike u kojoj se inače moli. Znamo da više od stoljeća pape imaju posljednje počivalište u kripti ispod bazilike Svetog Petra. Ma moram priznati da me je iznenadilo. Koliko je to neobično? To je neobično. Dakle, on je neobično, ali nije... Posljednje počivalište u bazilici Svetog Ivana Lateranskog, tamo je pokopan, dakle, izvan Vatikana, Lav 13. To sam pronašao. Da, i prijašnji pape su, dakle, u ranom kršćanstvu. Dakle, nije nepoznato da papa Franjo Santa Maria Maggiore zapravo za njega je polazna crkva na svako hodočašće. Kada on ide na neko hodočašće i kad se vrati, uvijek ide u tu crkvu i moli se pred slikom Majke Božje. Prema tome, njegovu srcu je ta crkva osobito prirasla i mislim da je to njegovo pravo da to izabere i meni je to ne samo prihvatljivo, nego i simpatično. Pri kraju smo emisije, Matija, je li papa Franjo zadovoljan ovakvom crkvom? Želi li još dodatne promjene i koje? Papa očito nije zadovoljan crkvom, kritizira je na različite načine. Nerijetko poseže, što je zapravo izrekao još na samom početku svojega pontifikata, za onima koji su na društvenim rubovima, ali pritom se ponekad možda previđa i oni koji su u središtu. Recimo, govorili smo o mladima i što privlači mlade u crkvu i na koji način ih pridobiti za crkvu. Po mojem iskustvu i iskustvu, recimo, duhovnog crkvenog života u Zagrebu, mladi su ponajprije privučeni doktrinarnom jasnoćom i jednoznačnošću. Dakle, ne ambivalencijom i nekim moralnim konfuzijama i doktrinarnim
izmaglicama. I ako se prošećemo primjerice nedjeljom zagrebačkim crkvama, u gotovo svakoj ćemo naći veliku većinu starijih osoba. Ako odemo, na primjer, na tradicionalnu latinsku misu, tamo će biti 90% mladih, što zapravo svjedoči o ovoj mojoj tezi o tome kako mladi preferiraju nešto što je jasno, što je u skladu sa tradicijom i što luči neke probleme koji su danas prisutni u našoj kulturi, vrlo jasno, znatno jasnije nego što to čine mnogi crkveni velikodostojnici danas u Hrvatskoj ili općenito. Neki mladi idu na tu tradicionalnu misu. Naravno, ne svi, ali hoću reći, kad se ode na tu misu, tamo je znatno veći broj mladih nego ljudi srednje ili starije dobi. Ali naravno, postoje i više mogućnosti za mise i tako dalje. Don Anton Matija, veličasni Ilija u Puli, hvala vam na dolasku večerašnje Otvoreno, na analizi i tumačenju ovog dokumenta koji je jučer objavio Vatikan, odnosno Papa Franjo. Hvala vam što ste došli u vrijeme Došašća i nekoliko dana prije Božića. Želim vam svako dobro. Hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste bili i večeras uz Otvoreno. Gledajte nas sutra u isto vrijeme. Ugodan nastavak večeri. Doviđenja.